Dragi gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u nove glazbene minute u emisiji Nota Bene. Večeras mi je u goste stigla jedna od svima vama, vjerujem, omiljenih izvođačica duhovne glazbe, mlada, perspektivna i izrazito draga Vanesa Mioć. Vanesa, dobro mi došla u emisiju. Hvala i veliki pozdrav. Napokon da smo se nas dvije potrefile. Ti si van Hrvatske bila dugo. Nedavno si se vratila sa razmjene studentske u Barceloni. Kako je bilo? Jesi se prilagodila Hrvatskoj opet?
Jesam. Bilo je predivno. Trajalo to nekih 5 mjeseci i znala sam da će brzo proći, a nisam baš mislila da će toliko brzo proći. Predivno je bilo iskustvo, ali sam jako sretna što opet mogu doći tu, biti doma i što sam napokon imam te osjećaj. Doma sam, ovo je moj dom. I svugdje pođi, ali doma dođi. Tako je, tako da sam baš sretna da sam to spoznala, odnosno utvrdila još nekako. Evo, to je to. Ja neću reći da ti zavidim jer to je jedan od 7 glavnih grijeha, ali ovako kad se malo prisjećam unazad, ne mogu reći ni da mi je žao jer uvijek smo tamo gdje trebamo biti, onako je kako je trebalo biti, ali kad razmišljam o svom životu, to je jedna od stvari koje mi se znaju ono provući. Joj, da sam bar dok sam bila mlađa još na fakultetu išla upoznat neki skroz novi grad, nove ljude, novu sredinu. Vjerujem da je to iskustvo stvarno neprocjenjivo. Što je to tebi donijelo, evo, najviše ovako sad kad gledaš? Osobno mi je puno značilo. Ja sam već htjela ići upravo na prvoj godini faksa, drugoj, trećoj. I mislim da je baš super što između bila je korona pa i nisam mogla ići. Tako da sam bila prisiljena, ajmo reći, ići sada. I mislim da je to odlična stvar bila jer smatram da jesam stekla tu neku količinu zrelosti. Naravno, to još puno više treba. I baš sam mogla iskoristiti to vrijeme da radim na sebi. Znači, bila si sama, nisi išla s nekim od prijatelja? Jesam, išla sam s prijateljicom, ali ono, obje smo tako, ono, imamo takav neki odnos da ono, opet svaka ima svoje, a opet smo i zajedno, što je zapravo super. Tako da sam to vrijeme za to iskoristila i stvarno sam nekako još i zaključila koliko mi fali ta glazba i fali Hrvatska i ovi ljudi ovdje. Tako da, ono, predivno je i definitivno bih rekla, evo, nekom ko gleda, ko nije otišao na razmjenu, naravno, ali nije ništa toliko strašno propustio, jer stvarno smatram da onaj koji je trebao ići tamo otišao, onaj koji nije, evo, isto nije ništa strašno. Ajde, dobro, lakše. Onda, okay. Buduća ekonomistica. Našim gledateljima si, vjerujem, poznata kroz duhovnu glazbu, ali ovu stranu tebe možda ne znaju. Što te vuklo u ekonomiju? Vidiš li se uopće u struci u buduće ili će prevagnuti ova glazbena strana tvoja? Pa to je baš nešto o čemu naravno puno razmišljam jer sad sam ipak pri kraju faksa, sad evo je trenutno još diplomski taj koji je ostao. Puno razmišljam o tome. Sad je jednostavno fokus na glazbi. Ove godine bih voljela završiti, odnosno snimiti album do kraja. Tako da i stvarno smatram da to treba to apsolutno posvećenost, ljubav i molitvu i sve. Svarako. Tako da smatram, evo, nekako bih voljela to iskombinirati. Ali mislim da će se to isto na kraju sve posložiti, ali evo, trenutno sam tu i baš me veseli to neko razdoblje sad gdje se baš mogu apsolutno tome posvetiti. Znači, diplomski ćeš onda malo razvući, pa ima vremena, pa ne moraš ti odmah sutra završiti faks, odrasli život neće nigdje pobjeći, jel tako? Istina, ali ja bih nekako to voljela čim prije jer volim da nemam to više u glavi nego da onda se mogu totalno posvetiti. A gdje se vidiš? Što bi radila? Ne znam, voljela bi nešto raditi, evo ovako kratko, često znam reći da uopće ne znam postoji li taj posao, možda ću ga morati izmisliti, ali bi voljela jedan posao gdje, ono, kad dođem doma, lijepo skinem, idem spavat, da imam osjećaj da sam danas imala super razgovor s ljudima, da su se oni dobro osjećali i da sam isto na neki način i mogla i evangelizirati, da to oni ne znaju. Tako da, evo, to je neki moj cilj, a sad kako, gdje, što i kako će to biti samo u glazbi ili u kombinaciji s nečim, vidjet ćemo. Dobro, znači ne zatvaraš vrata ni struci, ni kombinaciji, da to bude to dvoje možda. Ne, a možda samo će biti glazba, možda će ovo jedno drugo. Evo, baš evo, a sviđa mi se što kažeš da ćeš možda morati izmisliti takvo radno mjesto, jer zvuči ono kao iz sna, ali nije nemoguće. Ako ne ideš za tim, apsolutno nije nemoguće. Reci mi, što te privuklo uopće duhovnoj glazbi? Kad si počela pjevati? Ko mala još ili je to došlo nekako kasnije? Mislim da bi se većinu glazbenika složilo da je to nešto što ono od malena nekako imaš. Čuješ tu prvu pjesmu, taj ritam, sviđa ti se, nađeš neki svoj stil. Tako je to kod mene bilo. Tako da sam od malena i pjevala i u sobi imala svoje samostalne koncerte. Naravno. Koji se... I pod tušem i u sobi. Tako ja danas imam u sobi svoje samostalne također, koncerte. Također, također. Oni su najbolji čak. Najbolji. Publika uvijek dobro reakcija. Da. I na falš. I rad se evo, te faze sjetim, išla sam i u školu pjevanje i sve i od uvijek mi ta glazba bila nekako, to je bio baš san da se time bavim, ali nekako nisam mislila da je to moguće jer ipak ono, vidiš kako svi rade. Ipak puno malo... je ljudi koji znaju, mogu, koji su tu već. Da, tako da je to bilo ono, zašto ja, ja sam na razlikom ni malo. I onda sam nekako došla sam na Kamenita vrata, preselili smo se ovdje u Hrvatsku, vidjela sam kako ljudi slave, kako pjevaju, da su sretni. Znači, lijep je tekst, lijepa je glazba,
osjećaj fantastičan i ono je bilo to želim i ja isto. Dakle, to je ono što mi je falilo nekako, taj element. Jer uvijek nekako sam morala paziti, ovdje su ružne riječi, ovdje ovo ne valja. Ovo je meni bio idealan neki spoj koji mi se jako svidio. I možeš se opustiti kroz tako to. Je, tako je, opustiti i koliko zapravo dobiješ kroz tu glazbu, ali isto možeš dati samim tim što na neki način nju stvaraš. Mislim da je to stvarno jedna predivna stvar. Stvarno je. I drago mi je da si se odvažila i da si zaključila da ipak imaš nešto što možeš ponuditi jer imaš puno. Hvala. A poslušat ćemo još jednu pjesmu pa ćemo nastaviti. Znam da zoveš, al se bojim, hoću li potonuti. Ti si taj na kojoj idem, uvjeri ja ću hodati. Dubine čuva tvoja milost i moćna ti desnica. Kad krene strah i dođe slabost, ti ostaćeš moja pobjeda. Duše sveti napoj srce povjerenjem, gdje god zoveš daj da krenem, po morima da hodam. Ti me vodi gdje su najveće dubine, gdje živje ru visine, znam da spasitelje ovdje. Duše sveti napoj srce povjerenjem, gdje god zoveš daj da krenem, po morima da hodam. Ti me vodi gdje su najveće dubine, gdje živje ru visine, sam na spasitelje. U tebi mirno stati.
desimo. Svakome izvođaču duhovne glazbe, općenito glazbe, neka pjesma bude, ajmo reći, odskočna daska za dalje. Tebi je to, ja bih rekla, bila pjesma Vjerujem, s kojom si 2021. na festivalu kršćanske glazbe u jednom marijanskom poljskom svetištu u Jasnoj Gori osvojila čak prvo mjesto. I čestitam ti na tome. Ta pjesma je stvarno nekako ostala, zalijepila se. Jel bi ti se složila isto s tim da je to pjesma s kojom je sve krenulo? Definitivno, zato što to je prva pjesma koja je snimljena, evo, zajedno s Alanom. To mi je općenito puno mi znači, jer nikad nisam mislila da će doći do toga. Evo tad kad sam ja u sobi s Četkom u Rusiji imala svoj koncert, nisam mislila da ću moći snimiti pjesmu, Vjerujem. Da. Ja imam daljinski. To je. A to zrači, to treba malo paziti. Aj oj, dobro, dobro. Da, uglavnom, posebna je to pjesma. Naravno, svaka je zanimljiva meni osobno, jer ja znam šta je kroz nju prolazim i mislim da svako koji sluša ima svoju neku priču kao slušatelj. Meni ta pjesma puno znači jer je stvarno uvijek aktualna, zato što me uvijek podsjeća na to kako zaista treba vjerovati i opustiti se. Pa tako, evo, u Poljskoj gdje sam bila s ljudima koji su iz Kolumbije, Amerike, Španjolske, dakle to su bili izvođači, wow, ja sam mislila opet zašto ja tu, kako ću ja to napraviti. I onda sam se pogledala, ugledala, onda sam se počela smijeti i mislila, ti nastupaš s pjesmom Vjerujem, pomozi moje, ne vjeruj, a upravo tu paniku. A ne vjeruješ u sebe. Tako je. Čak ne toliko u sebe koliko tu, znači, razlog da me Bog tu poslao, s razlogom, bilo kako god ispalo. Mm-hmm. Tako da... Zanimljivo gledište. Da, i onda svaki put, i tako isto kad je prvi samostalni koncert bio u Zrinjskom, znači svaki put iznova prolazim tu pjesmu jer shvaćam koliko je Bog zapravo velik i koliko je nebitno što ja mislim i želim, kad jednostavno je On će na kraju to tako se posložiti. Kako si mi lijep uvod dala za sljedeće pitanje. Htjela sam te pitati, je li u duhovnoj glazbi baš bitan onda izvođač koji donosi neku pjesmu? Evo, pojednostavit ću ti. Da je pjesma Vjerujem, da ju nisi ti iznijela, nego netko drugi. Misliš li da bi imala toliki uspjeh, ili u duhovnoj glazbi pjesma nadilazi izvođača i zapravo dođe do ljudi baš zbog te poruke koju ima, baš zbog toga što ovdje izvođač nije u centru pažnje? Zanimljivo je to jako, jer stvarno smatram da od svih izvođača, na primjer duhovne glazbe, svako pjeva onu pjesmu koju on treba pjevati. Nekako mi to tako imam taj osjećaj. I to ovi uglavnom koji pišu te pjesme, na ovom slučaju Romana, mislim da stvarno ona ima nos za takve stvari, gdje zna ko treba snimiti tu pjesmu i ne pušta, i to mi se sviđa jako kod nje. Što se tiče, je li važno, mislim, da se razumijemo, svako mogu bi ovdje sad sjediti neko drugo mjesto mene. I tako je u svemu zapravo, iako vjerujem da je stvarno sve s razlogom. A je li osoba koja pjeva bitna, naravno je ona ta koja šalje nekako poruku, ali isto smatram da je jako bitno da je ona okej. I okej u odnosu s Bogom, što mislim da je jako važno, jer tu ja kao ja nisam bitna, ali bitno je da je moj odnos okej i da ja sam... I da onda možeš prenijeti to. Tako je, da sam ja dovoljno, ne znam koju riječ bi rekla, je li to čista ili nekako dovoljno, evo, i dobra s Bogom i slobodna od sebe, da bi mogla nekako njega dopustiti, jer ako ću biti puna sebe, onda mislim da je tu sve izgubljeno. Da nema mjesta njemu i njegovom djelovanju. I onda to nije niti autentično, niti je to onako po meni kako to treba biti. Tako da mislim da treba puno raditi na tome isto. Da, ali je li to teško? Jer recimo kad imamo neki talent, kad znamo da smo u nečemu dobri, vrlo često pripisujemo to svojim zaslugama. Mislimo si da je to do nas, da je to do neke naše sposobnosti, ali zapravo talent je nešto što nam je darovano. Je li teško ostati ponizan? Mislim, ja vjerujem da to ovisi od osobe do osobe. Ja sam ogroman perfekcionist i sebe volim jako kritizirati, tako da mislim da je to ono, stvarno pokušavam i gledam i molitvom da sam tu ono na zemlji. Da. A mislim da to isto ovise ljudi koji su oko tebe i da im od samog početka sam im rekla, dakle, ako ikad vidite... Da me ponijelo. Tako je, molim vas me, ono... Jer ne želim, jako bi mi žao bilo da se tako nešto desi, jer smatram da je ovo stvarno neko veliko blago koje ne želim svojim ljudskim nekim egom ili ne znam što pokvariti, jer nije vrijedno. Bravo. Tu pjesmu si izvela ne samo na taj koncert na kojem je pobjedila, je bio oko, ako se ne varam, 100.000 ljudi, tako, što zbilja nije mala publika, a onda imamo Maksimir na kojem si ga izvela gdje je bilo 50.000 ljudi, 55 koliko već, nebitno. Kakav je osjećaj pred tolikom publikom
ostati ponizan, prenositi pravu poruku. Jel te ponijelo? Meni je bilo predivno, ja sam uživala i to baš često pričam. Meni je najlakše pjevat pred većom publikom nego pred manjom. Naprimjer, meni u Poljskoj Maksimir nije me hvatila nervoza, jer je to, znam da je to tu, tu sam doma i znam da, da će upravo ti ljudi kroz tu pjesmu i sve ostale koje su bile otpjevane tu večer i sve riječi koje su bile izgovorene, da će oni moći pronaći Boga u tome svemu, neko ko možda nije htio uopće biti tamo. Tako me, da mene ta činjenica, mene toliko, samo ja sam jedva čekala da, da, da se to desi. Ali evo neka zanimljiva stvar, na primjer, gdje sam ono dva dana poslije na faksu, ono imala, trebala 5 minuta da, da uđem unutra, mi je bilo strah jer sam kasnila, dakle, jer se sramim, evo, tako da mislim da svako ima te neke ono čude, neke teorije u glavi, da, gdje da, ono, evo, takve stvari možeš bez problema, a ovdje si ipak ono malo osramežno. Ja recimo ne mogu čitati na misi i svi mi se uvijek rugaju kao možeš pjevat, možeš voditi emisije, možeš voditi predprogram na Progledaj srcem, ali ne možeš pročitati čitanje od 3 rečenice. Jednostavno, nema logike, to je... Ali doći će to, mislim. Doći će to. Treba maknut sebe, to je slažem u svakom slučaju. I treba vjerovati, pa nam otpjevaj tu pjesmu koju toliko pričamo sada. Može. Blažen je onaj koji spozna da ne može, da treba mu tvoja milost na dar. Taj ti dolazi, taj iščekuje tvome pogledu, on se raduje, on će slavit kada dođe tvoj dan. Vjerujem, pomozi mojoj nevjeri, nek tvoja riječ me promijeni, napuni nove mjehove, napuni nove mjehove. Vjerujem,
tko je Vanessa kad nisi izvođačica duhovne glazbe, kad nisi buduća ekonomistica koja će danas sutra raditi na svom radnom mjestu iz snova, kad nisi u bilo kojoj svojoj ovozemaljskoj ulozi, što je ono što ti je u životu najvažnije i kako živiš to što ti je najvažnije? Najprije to učim se živjeti iz dana u dan. To je nešto, evo, na primjer, što meni isto čini kao osobu gdje ja bih htjela sve odjednom. Ja sam zapravo osoba koja jako voli, jako mi je stalo do drugih ljudi i kako se oni osjećaju i baš bi voljela da oni iskuse ono što evo, mi nekako svakodnevno to možemo. Tako da je to sam shvatila kao ozbiljnu misiju. To ne radim agresivno, to zaista pokušavam osluškivati, biti jednostavno najprije za osobu tu, jer ja mislim da sama ljubav prvenstveno koja je na ovom svijetu malo je u minusu, ja bih to tako rekla, je već neki, na neki način susret te neke Bože ljubavi, pa onda mic po mic. Tako da mislim da to je ono što mene budi evo, svaki dan. I naravno tu su i napasti, tu su i sumnje, tu su i u smislu sumnju u samu sebe, ali onda evo se vratimo na to da nisam bitan ja, ali još važnije da sam zapravo ljubljena i prihvaćena kako jesam. To isto se učimo, to je u teoriji uvijek sve puno lakše, ali je zašto jako si mlada, govoriš stvari koje ljudi ne spoznaju možda nikada ili puno kasnije, tako da osvježenje mi je to čuti. Što te naučilo, nešto te moralo, neka životna lekcija, neka situacija, nešto tome da tako zrelo razmišljaš? Je, mislim da, opet se vraćam na to da sve se dešava s razlogom, pa tako i neko prolazi neke teže stvari, nekad možda malo prije, nekad malo kasnije. Ja sam, na primjer, malo prije prošla tako što sam ostala bez oca, ali mi je to bila prilika i on mi je, u tome je bila isto motivacija da napravimo toga, izvučem sad i da se borimo i tako da evo... ideš dan po dan. Tako je, to sad isto učim jer ja sam danas, na primjer, već u petom mjesecu, ali evo to se učimo sve. Znaš što, nekad je, pogotovo u teškim trenucima, kad čujem to dan po dan, to će mi zlo, ali to je doslovno jedino što možemo. Da. Tako da mi to u tome svemu isto su pomogli okruženje. Mislim da je jako važno ko je oko tebe. Što ne znači da trebaš isključivo biti s ljudima kojima si ti osjećaš super, jer tako ne bi mogli ni djelovati. Ali neki taj zdravi balans gdje ono punimo bateriju i onda se tu dajemo. Pa tako sam ja u zajednici svoje srce Isusovo našla tu svoju drugu obitelj i ona mi nekako pomogla. Aktivna si još uvijek u zajednici. Tako je, da. Tako da evo, to mi je nekako pomoglo da idem iz dana u dan. Ajde, dobro, lijepo. Ja se još uvijek učim. Koji su plodovi tvojeg sudjelovanja u zajednici? Toga već si godinama tamo. Što je, recimo, što ti je najviše donijelo to? Taj osjećaj da je zajedništvo jako važno. Da kao pojedinac, kažem, trebaš imati dobar odnos s Bogom, da trebaš, mislim, trebaš. Bilo bi dobro, naravno, svako može birati za sebe, ali nekako evo da smo pozvani na to da budemo ok, ali da je to zajedništvo jako bitno. I neizmjerno sam sretna kad ih sretnem, kad ih vidim, kad imamo taj neki susret, jer puno toga se može naučiti. I samim tim da vidimo koliko smo svi zapravo različiti, jer jako smo svi drugačiji u toj zajednici, vjerujem u svakoj. I prihvaćati se u toj različitosti. Tako je. Uvijek u životu, u gdje svemu. God dođeš. Da, i ponekad biti u stanju reći ok, možda ipak ti jesi u pravu ili možda je ovo. Dakle, toliko toga se može naučiti, ja baš volim to i volim njih. I općenito bilo kako vrsta zajedništva, tako da... A i ovo što si malo prije super rekla, kad bi se družili samo s ljudima koje volimo, koji su nam ugodni, s kojima se slažemo, tu nema rasta. Tako je. To je nešto što me jako muči. To sam neki dan baš s prijateljicom pričala. Gdje smatram da mi u kršćanim krugovima ono, držimo se skupa, sve neke evente samo kršćanske i tako nešto. Ja mislim da zaista ima ima jedna mlada cura koja je, na primjer, jučer možda izašla iz izlaska, ne osjeća se dobro, ima grižnu savjest, traži nešto, ali nema gdje to pronaći. Zašto ne bi negdje se malo možda njima... Angažirali, naprimer, otvorili. Tako je, na primjer, Ultra Fest, gdje sam već evo dva put bila. Znači, to je predivna stvar. Dakle, malo izaći iz komfort zone i znati da nisu samo naša društva bitna, nego da stvarno moramo se otvoriti jer drugačije ne ide. U svijetu smo. Tako je. Nismo izolirani. Apsolutno se slažem. Zapjevaj nam još jednu pa ćemo dalje. Evo me, je
jednom još tu kraj tebe blizu da čuješ, ja znam svaku riječ moje molitve, bez obzira koliko daleko sam, ti si vjeran i uvijek riječima istine nadu mi daš. Osjećam dodir tvoj, koliko mi značiš, ti najbolje znaš, i na tvojim rukama, na tvojim rukama ja ću otvoriti srce i reći da volim te, jer duši mojoj toliko si potreban, jedino želim u tvojoj prisutnosti ostati zauvijek, jer ti si predivan Bog. Evo me jednom još tu kraj tebe blizu da čuješ, ja znam svaku riječ moje molitve, bez obzira koliko daleko sam, ti si vjeran i uvijek riječima istine nadu mi daš. Osjećam dotik tvoj, koliko mi značiš, ti najbolje znaš, i na tvojim rukama, na tvojim rukama ja ću otvoriti srce i reći da volim te, jer duši mojoj toliko si potreban, jedino želim u tvojoj prisutnosti ostati zauvijek. Ja ću otvoriti srce i reći da volim te, jer duši mojoj toliko si potreban, jedino želim u tvojoj prisutnosti ostati zauvijek, jer ti si predivan Bog. Jer ti si predivan Bog. Jer ti si predivan Bog. Znaš što nisam nikad pitala ni jednog izvođača duhovne glazbe koji mi je tu sjedio u studiju? Može li se od toga živjeti? I treba li se uopće živjeti od duhovne glazbe? Treba li se to gledati kroz nekakav profit i zaradu? Jel kužiš što ti hoću reći? Kužim. Da, to odnosno što te hoću pitati. Da, to je nekako ono, neki teren o kojem uopće ne pričaju puno ljudi. Da. Kao ko neka tabu tema, ja bih rekla. Da. Da se razumijemo, dakle, sve ovo što mi snimimo, što mi radimo, to sve plaćamo. Dakle, ja investiram svoj novac, da. Tako je. Tako da je, ja ne gledam to prvenstveno kao, dakle, voljela bih pokriti te troškove. Pa jasno. Tako da, da, i naravno, Bog se uvijek pobrine o tome da to ono i bude i više, i tako da ima tu naravno razne načine na koje se može, ali prvenstveno nisam od početka, pa tako ni sad ne gledam to kao neki, nešto di je neki ne znam kakav profit, zato što želim to gledati ne kao svoj hobi, nego negdje gdje uživam. Mislim da smo mi kao ljudi sami skloni tome gdje kad gledamo previše neke stvari da sami sebi malo kradimo tu radost. Zaboravimo uživati. Tako je. Ja.
Tako da baš evo, mislim da sam si nekako od početka to ok posložila u glavi, da sam nekako od toga i slobodna, ali može se, naravno tu potrebna neka aktivnost, potrebno je evo to ulaganje na početku. Ulaganje prvenstveno, da, koje ti se onda poslije možda vrati. Tako je. Misliš da bi se mogao čovjek pogubiti u tome da počne zarađivati od toga, da mu postane samo profit bitan, mislim vjerojatno je moguće. Moguće, sigurno, ali mislim da... će kad tad to se isto, će on ili ona ili nebitno ta osoba moći vidjeti onda da je malo fulala, pa evo ja se nadam kome god da se to desi ili da se desilo da će imati one ljude koji će malo moći onda to ispraviti. Koji će ga vratiti na kraju, jer mislim da si ti svojima rekla. Da, obavezno. Tako da ono, može se zaraditi, ali evo ja mislim da i nije loše da se o tome zarađuje, jer ipak to je isto posao, dakle to je glazba jednako kao što je svjetovna glazba, mislim nije jednako, ali hoću reći ulaže se u to i mislim da i treba što više ulagati. Puno se ulaže, a malo se vraća, čini mi se, općenito u glazbi, pa kao da morate na sve strane. Pretpostavljam da pjevaš i vjenčanja i da, dobro, svete mise i klanjanja i takve stvari se ne plaćaju, naravno, ali što još, znači snimanje albuma ti je trošak, vjenčanje ti je možda evo nekakav plus, to se sve nađe jedva na nekoj nuli, pretpostavljam. Pa ovo iskreno nisam nikad točno izračunala, ali stvarno ne mogu reći da mi je ikad bilo ono, da sam došla do trenutka gdje sam rekla ajme, ne, ovo nema smisla. Dakle, do toga, ni financijski, ni ovako što tiče općenito. Nisam nikako došla do te točke i mislim da do toga... Dobro, ti si ekonomistica, valjda si složila neku računicu. Da te čak ne znam. Evo, baš je sve ono, sve se posloži lijepo. Mm-hmm. Tako da mislim da je treba, često ljudi to i podcijenjuju, na primjer neke stvari, mislim, a dobro, ti sad kao samo pjevaš, ne znam šta, ali to je, kažem, to što, na početku što sam rekla, samo pjevaš. Tako je, pa tebi to usput doštu. Ali sreća, pa stvarno radim sa super ljudima i ono, jako sam zadovoljna i oni koji poštuju to, ja isto poštujem druge glazbenike i ljude, što mislim da svaku profesiju treba poštivati, jer mi ne znamo što se krije iza toga. Tako je. A to je da iza spota se krije puno, puno toga, kako na primjer neko, evo, na primjer ja sama radim, tako da mislim da je tu isto snalažljivost neka bitna, a i vjera u to da će biti okej. Okay. Vjera i samo da. Vjera. A reci mi, znaš što mi je bilo zanimljivo u jednom od tvojih intervjua sam pročitala, sad više nisam sigurna jesi li se educirala u tom smjeru, psihologija te zanima. Mm-hmm. Jesi li se educirala ili je to samo tvoje područje interesa? Jer zanimljivo. Zanimljivo mi je to jer me zanima kako onda promatraš život, odnose, ljude, posao, sve oko sebe. Mislim ako da... Ako znaš nešto više o tome. Da. Mislim da je to jako bitno jer u svemu, mislim kogod je sve digitalizacija, sve, mi smo prvenstveno ljudi koji surađujemo, tako da su ti odnosi jako bitni i zato su ti odnosi meni zanimljivi, da. Jer je po meni fascinantno koliko se razlikuje, mi općenito koliko se razlikujemo i naš pristup jedno prema drugima i koliko, na primjer, se mi ponekad nepotrebno uvrijedimo ili ne znam šta, koliko to onda utječe na sve dalje. A druga osoba možda to nije mislila. Tako je, nego nečije nesigurnosti i slično. Tako da bila sam okružena dalje sa ljudima koji se i tim ono, aktivno bave, a i prije toga je po meni psihologa bila stvarno neka od prve ljubavi i bit će i planiram nekako ono, i u budućnosti malo u taj smjer istražiti. Kako mene zanima što ćeš ti raditi u budućnosti. Svime što si mi spomenula, molim te, javi mi. I ako smisliš taj dream job, ono, neka suradnja, uvijek dobrodošla. Tako, može. Mislim da to ne mora biti nužno. Općenito samo nekako malo znanje o tome ili informacije dovoljno za posao, evo, na primjer, koji ti radiš ili koji ja radim je bitan, jer kažem, u svemu mi smo i dalje ljudi, koliko god je sve, tako da... Koji uče o sebi konstantno, a prvenstveno nekako kroz odnose s drugim ljudima. Tako da mislim da je to znanje koje nije isključivo samo u psihologiji, nego to možeš prinijeti u svemu i svakako od koristi, jer kroz to iskužiš koliko ti zapravo sam možeš puno promijeniti i onda to u kombinaciji s duhovnošću, jer teško se mijenjamo, mislim da je to ono, idealno. Ja, treba hrabrosti za to i treba vjere, jel' tako? Da, opet da. Opet se vraćamo. Otpjevat ćeš nam još jednu pjesmu. Može. Što ću da ti si savršen.
više, zašto si me tražio, zašto ne odustaneš, nećeš stati. Moram te pitati, uspoređuju li te ikad s Domenikom ili sam ja prva, jer ja sam to čula s više strana pa ne znam je li došlo i do tebe.
Je, sad evo kad ovako govoriš, čak sam čula par ljudi da su mi to rekli, bili ili da je neko ovako bio to spomenuo. Vidiš li ti poveznicu? Ja mislim da je možda glava... Ok, malo fizički. Da, možda, ono, mislim, dobro, ja sam prirodno imam tamnu kosu, vjerojatno kak je sad i malo svjetlije to, ali možda čak lice bi malo postoje... Pa malo ličite, ali van toga ne vidim puno. Što si htjela reći? Nešto jednom prilikom je netko nešto si počela? Pa ovako su bili nešto spominjali, da. Dobro, ajde. Nećemo dalje. Morala sam te za to pitat. Reci mi, približavamo se, evo, kraju, nemamo još puno vremena, ja bi s tobom mogla, evo, kada smo na kavi 100 godina. Što osjećaš da je tvoje poslanje u ovom svijetu? Kao svakakva su ti područja interesa. Od ekonomije do psihologije, do duhovne glazbe, do... Puno si već sad prošla u ovim svojim mladim godinama, pretpostavljate puno toga i čeka, ali evo, kao čovjek, kao vjernik, kao osoba kakva jesi, gdje osjećaš da pripadaš i što bi voljela ostaviti kao trag na ovom svijetu? Ovo je jako dobro pitanje. Sviđa mi se jer mislim da se to trebamo često postavljati i postavljam si često to pitanje. Pokušat ću neko to pojednostaviti, što je jako teško jer meni u glavi su sad x stvari. Ali nekako imam osjećaj da je bitno da osluškujem i budem otvorena za sva moguća područja. Mm-hmm. U smislu, sad sam ovdje i osjećam da sam tu pozvana i tu se osjećam ko riba u vodi. Hoće li me Bog pozvati za par mjeseci negdje drugdje? Znači, radim na tome da budem otvorena za to jer ne znam. Ja smo sad pričali malo o ekonomiji, psihologiji, naravno glazba koja će, ja se nadam, biti uvijek tu. Mm-hmm. Ali ta neka otvorenost, jer mislim da i tad onda možemo biti autentični i dati ono što trebamo, a sad u ovom tu slučaju gdje sam sad, dakle to je glazba, moj način je da evo pjesmom slavim Boga i da pokažem da je moguće biti mlad, da je moguće biti i modern, ali da to nije loše ništa, da je to lijepa stvar, jer ja vjerujem da Isus sad ovdje, on bi itekako bio i prilagodio se vremenu u pozitivnom smislu, dakle, nimalo u lošem. Bez brige, kužim sve što tako hoćeš je, jer ponekad ona, imam osjećaj kao da, jer evo, tako da nekako bi volila pokazati da je moguće biti mlad, moguće biti sretan i od Boga, a opet da ne osjećaš tu neku ukočenost, jer mislim da to ljudi često pokazuju, crkva je jednako ono, ništa ne smiješ, a nije tako. Tako da evo, trenutno je to moje poslanje. Gdje će to biti poslije, ne znam, ali evo, radim na nekako toj otvorenosti i slobodi da ne budem previše navezana na nešto. Tako da, a i na kraju krajeva mijenjamo se kroz cijeli život. Ti si osoba koja radi na sebi, čini mi se i ne mora znači da će za 2, 3, 5 godina biti ista osoba koja si danas, pa tko zna što ćete u buduće. A što se tiče same glazbe, odnedavno si dobila svoju diskografsku kuću. Čestitam ti na tome. Koji su planovi s glazbom u nekoj skoroj budućnosti? Možemo li od tebe se veseliti nekim novim? Može se. I ja sam jako sretna što napokon, evo, ove godine planiram izbaciti svoj prvi album. E, to mi se jako veseli. Da. Tako da, evo, ta priprema me jako se veselim, jer mislim da će samo kroz tu pripremu će ja puno toga i dobiti, puno toga proći, sigurno će biti puno suza i veselim se tome. I sve će se isplatiti na kraju. Da, ja vjerujem. Zapjevat ćemo skupa jednu, ako si za kraj emisije. Može. Hvala ti puno što si mi došla. Želim ti svu sreću sa svime na kojem god području života i gdje god završiš, vjerujem da ćeš briljirati gdje god bila. I hvala ti na tom srcu divnom koje dijeliš sa svima. Hvala od srca na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Dragi gledatelji, bilo je ovo sve za večeras. Vanessa i ja ćemo vas privesti kraju ove emisije s još jednom divnom pjesmom. Neka vas dragi Bog sve čuva i vidimo se ponovno za 2 tjedna na istom mjestu u isto vrijeme. Pred tobom na koljena.
da bi znala govoriti pred tobom kleknuti, da bi mogla hodati uspravno i iskreno tebe svijetom svjedočiti. Znam da govoriš ne samo riječima, činiš velika čuda tajno skriveno. Tišinama svijetom pišeš slova svoga imena. Po našim koracima, riječima, po našim dijelima. Kaži gdje me hoćeš, tu ću rasti, tu ću rasti. Pred tobom na koljena ću pasti. Želim pred tobom šutjeti, da bi znala govoriti, pred tobom kleknuti, da bi mogla hodati uspravno i iskreno tebe svijetom svjedočiti. U visine pa do na kraj mora, tvoje ime želim pronijeti. Kroz dubine pa do na vrh gora, tebe svijetu do. Želim pred tobom šutjeti, da bi znala govoriti, pred tobom kleknuti. Želim pred tobom šutjeti, da bi znala govoriti, pred tobom kleknuti, da bi mogla hodati.